i 11.1. za redom je donio crvene brojeve na ukupnom kripto tržištu, a ukupan pad bio je 21%. Kao što smo i najavili u prošloj s newsletteru, medvjedi su uspjeli doći do razine 873 milijarde dolara, ali pokušaj daljnjeg spuštanja cijene nije uspio. Ipak, Medvjedi neće odustati tako lako i idući cilj im je razina 550 milijardi dolara. Bikovi se i dalje igraju skrivača, a eventualni rast do zone 1,28 bilijuna dolara kao i 1,49 bilijuna dolara nije preokret trenda, nego se smatra samo korekcijom. I Bitcoin je 12.1 za redom u padu, a prošli tjedan pad je bio 22,5%. Medvjedi su uspjeli ostvariti svoj cilj na 20.000 dolara, a daljnji pokušaj spuštanja cijene nije uspio. Indeks straha i pohlepe i dalje pokazuje ekstreman strah, a što znači potencijalnu zabrinutost investitora kao i odličnu priliku za kupnju. Medvjedi i dalje ne odustaju, a daljim spuštanjem cijene pokušat će postići razinu 12.000 dolara te čak i 10.000 dolara. I kod Bitcoina Bikovi se ne vide već tjednima. Rast bitkana do razine 28.800 dolara kao i 31.800 dolara može se smatrati samo korekcijom. Jeter je nastavio padati 11. tjedan s tjednim padom od 21%. Medvjedi su ostvarili cilj na 10.040 dolara, a daljnji pokušaj spuštanja cijene i ovdje nije uspio. Ipak, medvjedi će se truditi doći do razine 600 dolara te 490 dolara. Oporava ketera još se ne vidi, a svoj rast mora će pokazati problem iznad razine 1250 dolara. Prvi ozbiljan test Ether će imati na razini 1425 dolara, a tek probojem iste otvara se put do 1890 dolara. Waves je otvoreni blockchain protokol i razvojni skup alata za Web 3.0, decentralizirane aplikacije i pametne ugovore. Waves nastoji maksimalno iskoristiti mogućnost blockchain tehnologije s minimalnim utjecajem na okoliš, a najveću upotrebu ima u aplikacijama koje zahtijevaju sigurnost i decentralizaciju kao što su financije, osobna identifikacija, igre te osjetljivi podaci. Kompatibilnost s Ethereumom omogućuje Wavesu obsežnu infrastrukturu, razvojnih i analitičkih alata za sljedeću generaciju DeFi protokola, decentralizirane autonomne organizacije DAO kao i NFT tržišta. Mm -hmm. Waves koristi modificirani Proof of Stake konsenzus pod nazivom Waves NG koji povećava brzinu blokčena na stotine transakcija u sekunde, a potrebne su dvije sekunde da se nova transakcija doda u blok. Wavesov izvorni kod je potpuno otvoren, a aktivacija novih karakteristika kao i promjena iznosa nagrade prihvaćaju se glasovanjem čvorova. Za stvaranje pametnih ugovora Waves koristi programski jezik pod nazivom Write. Njegova jednostavna sintaksa, prilagođena razvojnim programerima, čini razvoj blockchaina lakim i intuitivnim, a izdavanje vlastitog tokena na Waves blockchainu vrlo jednostavnim. Osim funkcionalnosti blokčena, eko Waves nudi raznoliku paletu alata, proizvoda i komponenti za pojednostavljenje procesa izgradnje i pokretanje aplikacija i pametnih ugovora. Waves je izvorni token Waves blokčena i koristi se za osiguranje mreže kao i za standardna plaćanja kao što su nagrade za blokove. Waves token imat će neograničenu količinu, a trenutno se nalazi na 68. mjestu s tržnom kapitalizacijom od 490 milijuna američkih dolara. Cilj Wavesa je postati vrhunska platforma za programere, kreatore i milijune korisnika. Ja sam Filip Ohnjec. Ja sam Tomislav Kamenečki. I mi smo Fima Kripto.